Tiže nam zima, zašuštao je veliki list na hrastovom drvetu. Istina, osjećam ju i ja, rekao je drugi list. Ma kako to znate? Upitao je maleni list koji je već porumenio, pa su ga svi zvali rumenko. Veliki hrast slatko se nasmijao. Istina, dani su postali kraći, noći svježije i veliki hrast već je znao što to znači. Njegovo korijenje već je dugi niz godina crpilo svoju snagu i zemlje. Njegove grane već su odavno bile dugačke i brojne, ukrašene prekrasnim listovima koji su polako počeli poprimati žutu, narančastu i crvenu boju. Znamo, jer se priroda mijenja. Dolaze nam hladniji dani, vjetar postaje jači, što znači da se spremamo za novo godišnje doba, zimu polako ću vas, drago moje lišće, prepustiti vjetru, rekao je nježno veliki hrast. Ali ništa se ne bojte, tako je od pamti vijeka i tako će to uvijek biti. Hoćeš li biti tužan bez nas? Pitao je maleni rumenko. Malo hoću, ali kada me svi napustite, utonut ću u zimski san skupljati energiju za proljeće, kada ću se ponovno okititi novom obitelji lišća. Nije prošlo puno vremena i vjetar je ponovno zapuhao. Maleni rumenko čuo je kako ga vjetar zove. Pružio mu je svoju ruku i zaplesao s njim. Vjetar ga nije daleko nosio. Ostavio ga je na prozoru obiteljske kuće koja je stajala točno preko puta velikog hrasta. Pozdrav prijatelji, mahao je maleni rumenko bio je ovo najljepši ples koji sam ikad doživio. Rumenko je pogledao kroz prozor kuće. Vidio je da u toj kući živi velika obitelj. Mama, tata i četvero djece. Zoran i Goran, Tanja i Anja. Djeca su se veselo igrala u kući, loveći se i skrivajući se po sobama. Njihov smijeh glasno se orio. U jednom trenutku u sobu su ušli mama i tata. Sjeli su na kauč, tik do prozora i gledali van. Kako su prekrasne ove boje van Upitala je mama promatrajući veliki hrast. Jesu, stvarno jesu. Tata je uzeo maminu ruku u svoju i nježno joj rekao. Uskoro će Božić, točnije za četrdeset dana. Naša djeca su izrazila svoje želje, napisali su i nacrtali što žele za Božić, ali ja ne znam kako ćemo im to priuštiti. Tata je mami pokazao crteže. Zoran je nacrtao drveni bicikl, a Goran maleno gradilište. Tanja je nacrtala lutku, a Anja kućicu za lutke. Prekrasno su nacrtali, ali mi nemamo novaca za sve to, tužno je rekla mama. Njihov razgovor prekinula su njihova djeca, uletjevši u sobu i, zarazivši ih svojim grlenim smijehom, odagnale njihove misli. Maleni list rumenko sve je to slušao. Okrenuo se svojim prijateljima, okrenuo se velikom hrastu i rekao Jeste li čuli? Mama i tata su tužni jer ne mogu donijeti darove svojoj djeci. Možemo li im mi nekako pomoći? Lišće se zanjihalo na svojim granama. Pa kako misliš da i mi možemo pomoći? Pitali su ga. Ha, ne znam, možda... Možda da zamolimo nekoga da im darove donese. Ma to je nemoguće, rekao je jedan stari list. Nismo u mogućnosti pričati s ljudima. Ali smo u mogućnosti pričati sa životinjama, nije odustajao mali rumenko. A kako će životinje pomoći, pitao je drugi list. Rumenko nije znao odgovor na to pitanje, znao je samo da želi pomoći. Veliki hrast zatresao je svoje moćne grane. Rumenko je u pravu, možda i možemo pomoći. Kako? pitali su svi listovi? Veliki hrast malo je razmišljao. Čulo se duboko hm. Zatim, zatim opet i na kraju Ah! Veliki hrast imao je ideju. Zovite mi vjeverka Žirka, zovite mi zekudinka, dinka. Zovite gusku tinku, djetlića peru i sovu zorku. Treba će nam njihova pomoć. Grane su se zatresle, lišće se zanjihalo, a poneki su listovi krenuli na put u potragu za ovim životinjama. Nedugo nakon toga, ispod velikog hrasta, skupila se malena družina. Zvao si nas veliki hraste? upitao je Zeko Dinko. Jesam, trebam vašu pomoć. A samo reci, učinit ćemo sve što možemo, rekla je guska Tinka preko puta nas u onoj kućici živi jedna divna obitelj. To su dobri, blagi i nježni ljudi koji imaju četvero djece. Oni svoje djeci ne mogu priuštiti poklone za ovaj Božić, pa ćemo im mi pomoći. Mi ćemo te poklone napraviti. Rumenko, reci družini što treba izraditi. Treba jedan bicikl, jedno maleno gradilište, zatim e, lutka i kućica za lutke, veselo je odgovorio Rumenko. U redu, nema problema, potvrdio je djetlić Pero. Ali od čega misliš to napraviti, hu, od kojeg materijala, upitala je sova Zorka. Od drveta, odlučno je rekao veliki hrast. Iskoristite moje stare grane koliko god ih trebate. Jesi li siguran? Pitao je pomalo sramežljivo Vjeverko Žirko. Jesam. Bacite se na posao. I tako je i bilo. Sova Zorka osmislila je kako igračke trebaju izgledati. Napravila je detaljne nacrte i predala drugim životinjama. Nadgledala je njihov rad. Djetlić Pero je u drvetu bušio rupe. Zeko Dinko sužavao grane. Vjeverko Žirko radio detalje. A Guska Tinka svojim lijepim perom bojala je i ukrašavala. Kada su sve igračke napokon bile gotove, crveno se lišće spustilo sa svojih grana i obavilo poklone kao ukrasni papir. Sve je bilo spremno. Na božično jutro životinska je družina poklone donijela obitelji ispred vrata. Djetlić Pero svojim je kljunom pozvonio, a zatim su svi przo pobjegli iza hrasta. Rata su se polako otvorila. Izišao je prvo tata, zatim mama, a zatim su redom izvirile malene glavice Zorana i Gorana, Tanje i Anje. Tata i mama tražili su pogledom tko je zvonio, ali nikoga nisu vidjeli. A dječje oči odmah su pronašle predivno umotane poklone. Za nas! Vikala su djeca radosno i odmah utrčala u toplinu svoje kuće, svatko noseći svoj dar? Životinska družina zajedno s velikim hrastom, promatrali su kroz prozorovu prekrasnu božičnu čaroliju. Kako se to dogodilo? Tiho je upitao tata mamu. Nisam sigurna, rekla je mama, vrteći u rukama maleni list malenog rumenka. Valjda čarolijom. Mama je pogledala u veliki hrast nasuprot svoje kuće i primijetila kako nedostaje nekoliko grana. Nježno mu se nasmiješila i tiho rekla hvala. Sretan Božić! Zanjihao je veliki hrast svojim sada već golim granama i utonuo u duboki, zimski san do novog proljeća.